Koncert Kiće Slobinca, predstavnika kluba Ciste Velike i prijatelja Zagreba u Gangi, oduševio je zaprešićku publiku. Nakon glazbenih svetkovina Pučko otvoreno učilište, ovaj je put uz klub Ciste Velike napravio još jedan uspješan spoj sjevera i juga zemlje. Zemlja smo relativno mala, ali s puno mentaliteta, s puno različitih navika, pa tako i navika u kulturi, a i humor i pjesma su sastavni dijelovi kulture, tako da smo išli gađat na Slavoniju, Dalmaciju, Dalmatinsku Zagoru, Hercegovinu, ovdje na KUD, Ban Josip Jelačić, koji opet u biti napravio korčulanske plesove, što je sjajno. Ovaj koncert za mene posebno bio emotivan zbog toga što me ta sala podsjeća na one divne trenutke i koje sam proveo ovdje, onu krasnu atmosferu koju smo imali tih godina kad su ljudi živjeli za svaku našu pjesmu i za svakog svog pjevača. Koncertu su nazočili gradonačelnik Željko Turk, predstavnik zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića i župan Stjepan Kožić. Zajedno su iskazali volju i za budućim podupiranjem ovakvih događanja. Sami izvođači Gange su pak istaknuli da će nastaviti koncertima širiti svijest o kulturnoj ostavštini svojih predaka. Inače pjevamo po cijelo lijepo našoj od Istre, Dalmatinske Zagore. Bili smo čak i u Lisinskom, ali nas se ovdje dojmilo. Mislim da su ljudi prihvatili Gangu kao jedan kulturni naš izražaj koji se njeguje u našoj Dalmatinskoj Zagori, posebno i dijelu Hercegovine. Nastojimo od zaborava otrgnuti ovaj naš način pjevanja.